Grada Petrinje i blagdan Svetog Lovre obilježen je u Petrinjskom gradskom parku predstavljanjem baštine s petrinjskog područja, nastupom kudova, procesijom i svetom misom. Lovrenčevo u Petrinji komentirali su i neki od mnogobrojnih posjetitelja. Super, prekrasno. Dan je lijepi, znači nedjelja je, puno ljudi ima i sve je super. Pa prekrasno je, kao svake godine. Sve mi je lijepo koliko je ljudi, običaj ti, evo mi smo isto jedna udruga i imamo svoj štand ovdje. Pa jako je lijepo, ja sam tu na faksu, tako da mi je ovo sad prvi put, jako je lijepo. Ovo je prekrasno, svaka čast svima ovima organizatorima koji su došli tu nama uljepšali naš Petrinju. Pa lijepo, mislim tradicija je da vidiš puno ljudi, uvijek sretneš nekog koga nisi dugo vidio, malo uživaš u nekim delicijama. Uvijek nam je lijepo ovdje, Turistička se jako potrudi oko svega i zato nam je lijepo, da. Fenomenalno koji svake godine, evo poslužilo nas je i vrijeme, ljudi su se okupili, vidim od svuda. Petrinjci koji su i van Petrinje su došli u Petrinju i predobra atmosfera. Najbolje mi je ovi štandovi, ljudi, osobe, ne znam, ovo veselje ne može niko opisati.